Malonogometaši Kaskade su ostvarili vrijednu pobjedu protiv Brotnja u 13. kolu premijer futsal Lige BiH. Gosti su savladani sa sigurnih i ubjedljivih 7:2, iako je na poluvremenu bilo 2:2. Ovo je za Kaskadu 5. prvenstvena pobjeda i 17. osvojeni bod. Sa ovim bodovima Kaskada ostaje sigurna u sredini tabele sa eventualnom šansom da se dokopa i play-offa. U utakmicu protiv Brotnja Kaskada je ušla sa imperativom pobjede nakon 2 poraza za redom, jednim u prvenstvu i jednim u kupu. U prvom dijelu relativno izjednačena igra. Kaskada dolazi u vodstvo, gosti stižu i na kraju poluvremena 2:2. U drugom dijelu smo vidjeli još 5 golova domaćih i 1 gostujuće ekipe. Nakon 4. gola Kaskade, Brotnjo je zaigrao bez golmana u napadu sa igračem više. Igru bez golmana gostiju Kaskada koristi i povećava vojstvo sve do 7:2. Konačan rezultat utakmice je postavio Sesar 7:3 za Kaskadu.